Djeca i mladi u nemilosrdnom svijetu odraslih u središtu su i drugog hvaljenog noviteta u kinima. To je dugometražni animirani film Djeca Vukovi, koji je prikazan na ovogodišnjem Zagrebačkom Anima Festu. S obzirom da u domaće kinodvorane predstavnici japanske anime dolaze vrlo rijetko, Djeca Vukovi predstavljaju pravi događaj, i to s pravom. Riječ je o radu koji je osvojio japansku nacionalnu filmsku nagradu za najbolji dugometražni animirani film, što je preporuka sama za sebe. Na finoj granici između priče za djecu i univerzalno razumljivog zapleta o različitosti kao temelju života, film Djeca Vukovi prate djevojku Hanu koja se zaljubi u zagonetnog mladića. Iako otkrije da je njezina ljubav fantastično biće koje je i čovjek i vuk, Hana ustraje u vezi. Rodi djevojčicu Yuki, dječaka Amea, ali nakon smrti voljenog muškarca mora pronaći pravi način kako odgojiti djecu koja su i sama posebna. Meki, snoliki crtež i fino vođena priča o odrastanju vodeće su odlike ovog animiranog filma, čiji je redatelj i koscenarist Mamoru Hosoda. Would you be people or wolves?